Državni zavod za statistiku objavio je utorak apel da se kod pisanja o broju stanovnika Hrvatske pričeka objava rezultata popisa stanovništva koji je još uvijek u tijeku, istaknuvši da su trenutni podaci nagađanja, a ne rezultati popisa. Popis stanovništva traje do 14. studenog, a prvi privremeni rezultati popisa objavit će se 60 dana nakon završetka tog procesa. Dok ne stignu ti prvi rezultati, o demografskim trendovima razgovaramo sa politologom i povjesničarem gospodinom Tadom Jurićem s Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Dobar dan. Dobar dan, lijep pozdrav vama i gledateljima. Gospodine Juriću, hoće li po vama popis stanovništva dati pravu sliku o tome koliko je ljudi iselilo, koliko je ljudi uselilo u Hrvatsku i ostale važne informacije? Kratko neće. Dakle, zašto? S jedne strane, bit će popisano jel, fiktivno stanovništvo. S druge strane, bit će popisani radnici koji su došli zapravo samo privremeno raditi u Hrvatsku. Dakle, imali smo zadnjih godina kvote u prosjeku 70.000 radnika godišnje. Dakle, i oni su isto popisani kao zapravo građani Republike Hrvatske. Treće, dakle, imamo čitav niz radnika koji rade zapravo u Njemačkoj već godinama. Dakle, prema našim podacima, odnosno BAMF-u i Eurostatu, 60.000 radnika radi u Europskoj uniji, jeli, odnosno u jezgri Europske unije, već godinama, a prijavljeni su u Republici Hrvatskoj. Četvrto, jedna trećina dakle, pripadnika srpske nacionalne manjine koja je prijavljena u Republici Hrvatskoj ne živi tu. Onda imamo čitav niz koji će se popisati zato što se boje zapravo da će izgubiti određene privilegije, a iselili su u Njemačku. Dakle, nije da to ljudi rade zato da bi, ne znam, varali iz čista mira, nego naprosto veći su porezi ukoliko niste prijavljeni na nekretnini. Dakle, evo, naveo sam negdje 6 razloga. Ovisno, evo, ako vas dalje zanima, mogu i dalje nastaviti. To su sve razlozi zašto nećemo imati pravi pokazatelj. Kakva je naša demografska politika? Kakvi su dosadašnji rezultati tih politika koje su se i odluka koje su se donosile i na nacionalnoj razini, a i u lokalnim sredinama? Znamo da različiti gradovi i županije, ovisno svojim proračunima, imaju različite mjere kojima zapravo pokušavaju zadržati ljude u svojim sredinama. Tu bih na početku prvo spomenuo da je zapravo predsjednik Franjo Tuđman gotovo u svakom svom govoru isticao važnost demografije i hrvatskog iseljeništva. Međutim, nakon njegove smrti tema iseljeništva i demografije je nestala iz javnog jeli, života. Donekle je to pokušala predsjednica Kolinda jeli, vratiti u javni život, ali manje više to sve ostalo na folklornoj razini. Kada pitate za konkretne mjere koje ovise od općine do općine, dakle, demografija je kao i pitanje klime. To ne možete rješavati parcijalno. Dakle, klimu ne možemo riješiti time što ćemo mjere uvesti samo u Dubravi. Dakle, isto i sa demografijom. To što će neka općina nešto malo više imati rođenih i slično, to je zaista pogrešan pristup, pravi pristup je zapravo imati set mjera na razini države. Međutim, tu imamo taj problem da te mjere su sve tako posložene da iziskuju minimalno jedno desetljeće da pokažu svoj rezultat, a mi ćemo u tom desetljeću već izgubiti i posljednjeg čovjeka zapravo iz tog kontingenta onih koji razmišljaju o odlasku. Znači, procijenili smo da je 800.000 zapravo ukupni migracijski potencijal Hrvatske, 400.000 gotovo je već otišlo. Dakle, treba se fokusirati na mjere koje će poručiti onima koji se spremaju na odlazak da još jedanput promisle, odnosno da se mijenjaju trendovi. Kako promijeniti trendove? Baš zato što svaka od mjera traži desetljeća, ako ne i desetljeća, mi predlažemo rad na daljinu kao mjeru koja odmah može dovesti do rezultata. Naravno, to ne znači da i druge mjere trebaju ostati,
cijeli set mjera znači treba paralelno teći, ali nešto treba učiniti pod hitno da se pošalje poruka nade. Kako to zamišljamo? Rad na daljinu je prijedlog vladi da dopusti 2% radnika iz javnog sektora da se vrati u svoje zavičaje ili da preseli u ruralne krajeve. Ta mjera ne traži od vlade nikakva sredstva. Što su prednosti te mjere? Dakle, u Zagrebu trebate platiti, znači za 30.000 eura u Slavoniji možete kupiti kuću i imanje, u Zagrebu garažu. Znamo da ljudi kad imaju veći, više prostora imaju i više djece. Dakle, smanjili bi divljanje cijena u Zagrebu, Splitu i tako dalje tom mjerom. Nadalje, čitav niz je, evo, u knjizi Gastarbajteri i milenici, koja je, evo, naša nova knjiga, sam iznio sve te pojedinačne mjere, ali suština je još u tome da od Europske unije tražimo, a to se može, dakle, da Europska unija vrati 2% iseljenih Hrvata, naravno, vrati po znacima navoda, odnosno da im omogući rad na daljinu. Tu bi imali situaciju zapravo hrvatskog sna, jeli, njemačka plaća, život u Hrvatskoj. Naravno, mnogi će se tome i nasmijati, međutim, to nije nerealno. Ako smo mi zajednica solidarnosti, imamo pravo zbog demografskih kretanja koji mogu ozbiljno narušiti temelje liberalne demokracije u EU, tako nešto zahtijevati. Još jedna rečenica, dakle, zašto bi EU to prihvatila? Zato što joj nije interes imati ispražnjene vanjske granice, odnosno svoju periferiju kojoj pripada Hrvatska, jer postoji korelacija između pražnjenja Hrvatske, jer svi su upravo krajevi Hrvatske uz granicu s BiH ispražnjeni. Na taj način bi EU zapravo pomogla i samoj sebi i sigurnosti same jezgre EU. Dobro, ali koje su još neke, ne znam, kvalitete života u tim manjim sredinama u kojima, evo, i rekli ste, nema sad puno ljudi, a nije samo to ta kuća i to zemljište i ti jeftiniji kvadrati. Postoji nešto drugo što nosi tu kvalitetu života, neki društveni, sportski, zabavni, kulturni sadržaj, dobar obrazovni sustav, dječji vrtići. Dakle, mnogo je toga što bi tu trebalo zadovoljiti da bi jedna obitelj mogla dugoročno ostati u maloj sredini. Slažem se, dobra observacija, međutim znamo da postoji Maslovljeva piramida potreba. Dakle, čovjek neće maštati o fikcijama dok ne riješi osnovna pitanja. Osnovna pitanja su krov nad glavom i sigurnost. Dakle, polazimo od toga da kad pričamo o ruralnim krajevima i periferiji, to nije isključivo ispražnjeni jeli brdski prostori i seoski, nego su tu i gradovi poput Vukovara, Vinkovaca i tako dalje. Zagreb bi se rasteretio, pazite, Zagreb je centralizirao svu javnu upravu. I to je, znači, znamo prema mnogima, upitno. Dakle, na ovaj način bi riješili i dio tog pitanja. Nadalje, znači, ovo što kažete, život na periferiji se čak postavlja u ovim kriznim vremenima poput pandemije, čak zadnjim oazama staroga života, normalnog života. U slučaju većih terorističkih napada u EU koje nisu isključene, isto tako može doći do oživljavanja periferije. Nadalje, voda je zdrava, zrak je zdrav, hrana je zdrava, sve su to stvari na koje mi zaboravljamo i uzimamo ih kao zdravo za gotovo. Uglavnom, bez prostornog aspekta, demografskog prostornog aspekta, redistribucije populacije, nećemo postići ništa, jer znamo kakva je situacija. U Zagrebu se guramo do radnog mjesta sat i pol, dok kad krenete za isto vrijeme možete do Osijeka doći, ali nema nikoga na cesti. Znači, to je taj mjera koja znači cilja na taj prostorni aspekt. Naravno, uz to trebaju ostati i sve mjere poput privlačenja iseljeništva, znači porezi, prirezi manji za one koji zaposle više radnika, kao što su Irska, Izrael uradili i tako dalje. Kako bi onda taj rad na daljinu trebalo i zakonski nekako uobličiti? Tu je dosta to sad nejasno, zapravo nije nikako regulirano. Možda neki jači poslodavci da, ali većina ne. Dakle, ono što je dobro, uopće nije potrebno mijenjati nikakve zakone. Dakle, ja sam razgovarao i sa sindikatima koji su upućeni. Dakle, to je, dovoljno je samo u kolektiv,
zapravo kolektivni ugovor to rješava, a njega je znatno lakše dodati tu stavku nego ići na promjenu zakona o radu i slično. E sad, isto je dobro pitanje. Dakle, ta mjera krije u sebi opet jednu vrstu uhljebništva. Naravno da moramo paziti da to ne budu ljudi koji će zapravo iskoristiti tu mjeru za uhljebništvo, nego bi to bila nagrada zapravo onima koji se dokazali. Ali sad moramo se vratiti opet na ključ, jel? To ne može biti mjera koju malo hoćemo, malo nećemo, kao što su učinili u Zagrebu sa mjerom roditelj-odgojitelj. Dakle, ona mora biti, ako je obećana, ako je ugrađena, ona mora biti, dakle, mora država nju jamčiti. Ako, evo, kad već o mjerama, samo jedna riječ, rečenica u vezi roditelja-odgojitelja, evo vam primjer, prije neki dan je bila obitelj s petero djece koja namjerava iseliti u Njemačku radi ukidanja mjere. I sad pazite, znači u Njemačkoj po djetetu dječji doplatak dobijete 225 eura. Puta pet, znači to je više nego što taj otac jel, te obitelji zaradi u Hrvatskoj. Dakle, mi ne shvaćamo da je u Europskoj uniji se vodi glavna borba oko resursa mlad čovjek. Europa je jedini kontinent koji ima demografski pad plus stari ubrzano. A unutar EU Hrvatska je najstarija nacija. Takva je naša danas slika. Ne znam, spominjali ste useljeništvo? Da. Jel vas zanima? Da, recite. Tko useljava u Hrvatsku? Da, i sad, jel, logično je pitanje, naravno, ako anacionalno promatramo cijelu situaciju, ništa se dramatično ne događa. Anacionalno gledajući, krilatica ili teza je zapravo, Bože moj, ljudi su uvijek se kretali, jeli, jedni odlaze, drugi dolaze i to je to. Međutim, tu sad prvo treba reći da nije točno da se svi u EU kreću, kreću se siromašni. I to s periferije EU ka jezgri EU. Sloboda kretanja radne snage je isključivo posložena da ide u korist jezgri. Pod jezgrom prvenstveno mislim na Njemačku i zemlje Beneluksa. Znači tu imamo još... Ali moram vas prekinuti kad ste rekli kreću se siromašni. Pa zar nije iz Hrvatske odljev upravo visoko obrazovanih, kvalificiranih stručnjaka, radnika u koji su se besplatno školovali u Hrvatskoj i onda otišli zaraditi tu puno bolju plaću u neku drugu državu? Naravno, jel, ovdje je terminološka jel, zbrka. Znači kad kažem siromašne, pričamo o siromašnim članicama Europske unije. A što se tiče našeg iseljavanja, nije baš točno da odlaze visoko obrazovani samo i isključivo i da je to nekakva fama. Dakle, nama odlaze prvenstveno srednja stručna sprema koja sa 4 ili 5 tisuća kuna u Hrvatskoj dođe na prosjek 2 tisuća eura u Njemačkoj i tu je neupitno da je taj faktor, znači visina plaće igra bitnu ulogu. Međutim, mi od početka tvrdimo da korupcija itekako ima ulogu u kao potisni faktor iseljavanja. Sad, obrazloženje. Znači, nama je najviše iselilo iz Zagreba i Rijeke. Da ljudi odlaze koji su nezaposleni i siromašni, to ne bi bilo iz Zagreba i Rijeke. Dakle, niko ne može reći da u Zagrebu ili Rijeci ne može naći posao. Dakle, vidimo da je nešto drugo iza toga, jer migracije uvijek upućuju na neke dublje jeli, društvene probleme. Ali kod useljavanja, evo samo da se vratim, ostalo je visjeti u zraku, znači u Hrvatskoj uselilo 135 tisuća useljenika, od toga samo jedna četvrtina ima hrvatsko državljanstvo. Dakle, ne vraćaju se Hrvati. I to Hrvata što se vraća, to je veliki dio ovih umirovljenika iz gastarbajterske ere iz Njemačke. Točno je da se oko 5% recentnih iseljenika isto vraća, ali to je neznatno. Dakle, ljudi se neće vratiti samo zato što ih neko poziva da se vrate, a dolaze zapravo upravo na ono isto što ih je otjeralo. Znači, mi kad pričamo o korupciji, ovako je shvaćamo. Znači, osoba A i osoba B sa istim obrazovnim kvalifikacijama susjedi, recimo osoba B sa članskom iskaznicom HDZ-a ili SDP-a napreduje, a osoba A bez, znači, veza
stagnira i njegova djeca stagniraju. U jednom trenutku zaključe da u ovoj zemlji nema za njih mjesta. A tu moram napomenuti da je osnovna svrha države omogućiti opstanak svojih građana na svom teritoriju. To je, zato smo stvarali državu. Dakle, Hrvatska je po ustavu država hrvatskog naroda, naravno i svih nacionalnih manjina, ali ne smijemo zaboraviti da je to nacionalna država. Svaka nacionalna država se pita koliko je većinskog naroda. Mi sada po ovom popisu, jel, s njim smo započeli, imamo sljedeći problem. On neće pokazati drastičan pad, međutim, pad je Hrvata. Znači, Hrvati su pali sa 3 miliona 860 tisuća na 3,5 miliona. Znači, strani državljani su porasli za, jel, broj stranih državljana je porastao za 5%, dok je broj Hrvata pao za 7%. To vidimo, Hrvatske katoličke misije registriraju te ljude. Mi to vidimo da je ovdje riječ o iseljavanju Hrvata. Zašto iseljavaju Hrvati? Zato što su oni najviše razočarani državom u onom smjeru u kojem se razvila. Mi moramo ovdje razlikovati državu sa institucijama koje ne funkcioniraju i domovinu sa ljepotama koje su Bogom dane. Jeli? To ne umanjuje činjenicu da ovdje postoji čitav niz prednosti, jeli, života. Međutim, evo, naglašavam, sve dok je Hrvatska po ustavu država hrvatskog naroda, mi imamo pravo pričati o hrvatskom narodu i pitati se koji su trendovi u hrvatskom narodu. Trendovi su da jedna četvrtina, natalitet je jedna, pardon, 1,4. Dakle, s takvim natalitetom ni jedan narod nije preživio dulje od 2 do 3 stoljeća. Ako političke elite ignoriraju taj problem demografski, ne znam onda koji, što bi njima trebao biti prioritet, budući da su oni tu da služe hrvatskom narodu. E sada, pitali ste i o znanosti, zašto se ne poštuje demografska znanost. Gledajte, političke elite poštuju znanost samo kad im odgovara. Znači, evo, COVID znanost se poštuje, dok demografska znanost se 3 desetljeća zanemaruje. Dakle, sad imamo situaciju da se ljudi ne žele cijepiti jer nemaju povjerenje, jeli, u političke elite, i to je dokazano da tamo gdje je nisko povjerenje u političke elite je malo cijepljenih. E sad se političke elite trebaju pitati jesu krivi građani ili oni koji su iznevjerili povjerenje toliko puta do sada. Dobro, gospodine Juriću, hvala vam na razgovoru. Evo, pričekat ćemo ove službene podatke, uskoro će biti, pa ćemo o ovoj temi razgovarati opet. Hvala vam puno. Hvala vama.